U službenom glasniku Republike Srpske objavljen je pravilnik o načinu, postupku, obliku i obimu korištenja sredstava Fonda solidarnosti za dijagnostiku i liječenje djece u inostranstvu. Trebalo bi da stupi na snagu u petak 9. februara. Njime su jasno definisane procedure koje je neophodno ispuniti da bi sredstva fonda bila odobrena. Uloga Fonda solidarnosti je da prikuplja dodatna finansijska sredstva koja će omogućiti dijagnostiku i liječenje djeci dobi do 18 godina, kojima to nije moguće pružiti u zdravstvenim ustanovama u Republici Srpskoj i u drugim zdravstvenim ustanovama sa kojima Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske ima potpisan ugovor. Ovim pravilnikom mi smo dali jedan prijedlog da oni predlože više mjesta, odnosno više bolnica, kako bismo na neki način mogli da razgovaramo s tim bolnicama, da vidimo gdje je moguće dijete odmah primiti, da nema čekanja, gdje su troškovi liječenja za istu uslugu možda jeftiniji, kako bismo mogli da obezbedimo liječenje nekom drugom djetetu. Taj prijedlog zajedno sa kompletnom medicinskom dokumentacijom roditelj ili drugi zakonski zastupnik oboljelog djeteta dostavlja Fondu solidarnosti u zahtjevu za odobravanje sredstava. Prema pravilniku, predloženo liječenje ne smije biti eksperimentalno, već naučno dokazano i prihvaćeno u praksi. Procedura koja slijedi je jasna. Dostavljenu dokumentaciju razmatra stručna komisija najkasnije u roku od 8 dana. Kad dobijemo mišljenje, ocjenu nalazi mišljenje stručne komisije i prijedlog njihov za dalje liječenje, da li ili ne, da li se slažu sa svim onim što je navedeno. Ja sam u obavezi da sve te informacije prenesem upravnom odboru, proslijedim članovima upravnog odbora, nakon čega upravni odbor daje svoje izjave i ukoliko se slože sa svim što je definisano, mi izdajemo rješenje. Iako bi pravilnik tek trebalo da stupi na snagu, njegov sažetak već je dostavljen svim kancelarijama Fonda zdravstvenog osiguranja Srpske i zdravstvenim ustanovama. Sve u cilju bolje informisanosti roditelja djece zbog kojih je fond i osnovan.